Pozdrav svima. Ja sam bio već nekoliko puta, surađujem dugo sa županijom. Kled 3D je zapravo spin-off proizvod iz našeg prethodnog proizvoda Glamosa. Radi se zapravo o aplikaciji za 3D vizualizaciju pametnih kuća. Ljudi sve češće rade automatizaciju kuća, dodaju razne senzore, njihovi dashboardi izgledaju ovako. Jako puno kompleksnih dugmadi, jako je teško pronaći ono što želite kontrolirati i obično jedna osoba u kući zna gdje se što nalazi, a ostali to ne žele koristiti. Dakle, problem je uopće doći do informacije kako šta kontrolirati, gdje se šta događa u svakom trenutku u vašem domu. Dakle, vi možete u aplikaciji vrlo jednostavno nacrtati svoju kuću u nekoliko minuta, dobiti doslovno 3D model vaše kuće i možete dobiti potpuni realni prikaz vaše kuće. Dakle, to izgleda ovako, doslovno kao da ste tu i kad ste u nekoj prostoriji možete lako kliknuti na neki luster da vam se upali svjetlo u toj prostoriji. Ili možete, na primjer, kao što je ovdje, vidjeti je li vam neki prozor ostao otvoren, jesu vam svjetlo upaljena, ugašena, možete vidjeti kakve su vam temperature u kući. Dakle, u jednoj sekundi možete znati što se događa u cijeloj vašem domu. Ideja platforme je da ide kao krajnjim korisnicima, a isto tako da se može integrirati u bilo koju drugu aplikaciju. Razvijat ćemo isto tako senzor za praćenje pokreta, koji u svakom trenutku vas može locirati u prostoru i bez korištenja kamera možete znati gdje se neko kreće po vašoj kući. Evo, toliko. Hvala vam.